Približite se Bogu i On će se približiti vama. Upoznaj Boga. Pronađi slobodu. Otkri svrhu. Mijenjaj svijet. Zajednica Dobri pastir dio je katoličke karizmatske obnove u Duhu Svetom Hrvatske. Djeluje već više od 20 godina. Okuplja vjernike koji žele živjeti svoju vjeru po uzoru na prvu crkvu. Žele zajedno moliti, približiti se Bogu, služiti njemu i prenositi ovom svijetu Božju spoznaju. Zajednica Dobri pastir ima 15 podružnica i podružnica u osnivanju, te 280 članova na području cijele Hrvatske. Unutar zajednice djeluju različite službe. Unbound, služba evangelizacije srca. Služba za duhovnu pomoć. Kućne molitvene grupe. Ženske i muške molitvene skupine. Obiteljska zajednica. Zajednica organizira tjedne molitvene susrete, kao i velike godišnje karizmatske susrete, duhovne obnove, molitveno-terapijske seminare, tečaj osnovnog kršćanskog iskustva, večeri slavljenja, formacije voditelja i razne evangelizacijske susrete. Među mnogobrojnim plodovima dugogodišnjeg djelovanja ističu se mnoga svećenička i redovnička zvanja, te različiti multimedijalni sadržaji po kojima se djelovanje zajednice proširilo i na ostale kontinente svijeta. Pastir dobri život svoj polaže za ovce.